Poštovani i dragi gledatelji, dobar vam dan. Gledate novu epizodu Matičina podcasta. Moj današnji gost je doktor znanosti Filip Hren, mladi povjesničar i viši asistent na Odjelu za povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Filipe, dobar dan i dobrodošli. Hvala vam na pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, kao što sam rekla u najavi, odnosno na samom početku, vi ste mladi povjesničar, odnosno mladi doktor znanosti. Kad ste doktorirali? Doktorirao sam u siječnju ove godine, dakle siječanj 2023. Kako jedna osoba zna u toj nekakvoj mladenačkoj fazi života, negdje u srednjoj školi, da se želi baviti poviješću? Kad ste se vi konkretno zainteresirali za povijest? Ja sam se za povijest zainteresirao, rekao bih, vrlo rano, već tamo negdje u osnovnoj školi, na samim početcima mog osnovnoškolskog obrazovanja. Najveći krivac za to zapravo su vjerojatno video igre i filmovi koji su tada bili popularni, koji su me zainteresirali kad sam bio mali, tako mačevanje, vojske, i to mi je bilo sve fascinantno. I ta ljubav prema povijesti se zapravo počela od tada razvijati. S godinama je bivala sve jačom i jačom i evo danas mogu sa ponosom i zadovoljstvom reći da se bavim poviješću. Je li neki učitelj ili profesor možda ostavio baš iz tog područja povijesti trag na vas tijekom vašeg školovanja i obrazovanja? Pa moram priznat da u osnovnoj školi je bilo nekoliko učitelja i nastavnika koji su se izmjenjivali i svi su oni zapravo u toj početnoj inicijalnoj fazi dali jedan pečat svako na svoj način i tu je ta moja želja za povijesću sve više i više rasla. Dakle, kažemo mačevanje, igrice. Koje su to igrice? Evo ja recimo ne znam, nisam igrala te, pa možemo možda krenuti od tog početka. Koja je to bila konkretno igrica? Odnosno, kad je Filip shvatio da baš ta igrica je super? To sam shvatio zapravo gledajući starije od sebe, kada ja još nisam imao pristup računalu i ostalim igračkim konzolama, kad su samo stariji mogli igrati, a mi mlađi smo ih gledali. To su bile neke igrice poput Strongholda, Stronghold Crusader, gdje si gradio svoj dvorac, razvijao svoju vojsku, gospodarstvo nekako, pa onda to malo i napredovalo, kako je tehnologija napredovala, pa su te igrice bile složenije. I nekako što je igrica bila složenija, što se više tražilo nekako taktičko-strateško razmišljanje, to je meni bila zanimljivija. I tu sam ja zapravo shvatio da mi nema druge nego baviti se povijesću, jer je to jedna materija koja mene nekako od uvijek preokupirala. Rekao bih da je veliku ulogu odigrala i filmska industrija, da se tako izrazim. Posebno meni omiljeni film, trilogija Gospodara prstenova. Draga mi je naravno i knjiga. I to je možda bila ključna stavka koja me privukla ka povijesti. Konkretno, koje razdoblje povijesti i jeste li znali da se baš tim razdobljem želite baviti i tijekom studija u svom, ne znam, diplomskom radu i kasnije u doktorskom? To je zapravo jedna pomalo možda i smiješna priča. Ja sam u svojim mlađim danima volio sva razdoblja povijesti osim ovoga kojim se sada bavim. Zanimala me i antika, zanimao me srednji vijek, zanimala me i suvremena povijest. I onda sam učeći, a onda i proučavajući povijest, shvatio da nekako mi se najviše sviđa razdoblje ranog novog vijeka. Dakle, govorimo o nekakvom razdoblju od, ugrubo rečeno, od početka 16. do kraja 18. stoljeća. I mislim da je to razdoblje veoma zanimljivo zbog toga što je to razdoblje tranzicije, pretvorbe feudalnog društva u moderno društvo kakvo mi danas poznamo. Dakle, tu je čitav niz još procesa koje valja istaknuti, ali to razdoblje ranog novog vijeka je nekako meni bilo najzanimljivije. Osim toga, kako je mene od uvijek privlačila vojna povijest, u ranom novom vijeku zapravo dolazi do mnoštva inovacija i modernizacija na polju ratovanja i to je definitivno bio jedan od ključnih segmenata koji me onda privukao ka ranom novom vijeku. A ovo dok ste bili u školi, to vam nije bilo zanimljivo zato što je falilo video igara ili je jednostavno možda na dosadan način bilo obrađeno to razdoblje povijesti, konkretno u nastavi? Pa što se video igara tiče, iz tog razdoblja ih čak nema niti danas. Nekako vani ta američka industrija video igara ima određene periode povijesti koje voli obrađivati na temu kojih se stvaraju različite video igre. I to su obično razdoblja antičkog Rima, srednjeg vijeka, križarski ratovi, čak i prije toga razdoblje Vikinga, Normana,
pa onda nekako se napravi jedan skok pa se ode prema Prvom i Drugom svjetskom ratu, tako da ovo razdoblje ranog novog vijeka često bude malo po strani što se tiče ne samo industrije videoigara, nego i filmske industrije. Nema baš mnogo filmova koji se bave tom temom. Htjela bih se još malo osvrnuti na vaš životopis, odnosno na vaše postojanje ovime što ste danas. Dakle, vi ste završili gimnaziju, jel tako? Tako je. Onda ste upisali povijest na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Pa evo, malo mi taj dio ispričajte kako je zapravo teklo vaše obrazovanje u visokom školstvu. Tako, upisao sam preddiplomski studij povijesti na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Nakon završene 3 godine prebacio sam se na Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Tamo sam se baš prebacio na razdoblje ranog novog vijeka. Specijalizirao sam na neki način se za to razdoblje. I po završetku diplomskog studija sam upisao i doktorski studij na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. I tu sam prva generacija doktoranata, to mogu nekako i s ponosom kazati. Da bi evo ove godine u siječnju i ta priča bila završena i doktorat uspješno obranjen. Koja je tema bila diplomskog rada? Tema diplomskog rada su bili hrvatski staleži i vojna krajina u 30-godišnjem ratu, a tema doktorskog rada, vrlo slična, ali šira, hrvatski vojnici u 30-godišnjem ratu, dakle, evo, 30-godišnji rat je to razdoblje koje mene zaista najviše okupira, govorimo o razdoblju između 1618. i 1648. godine. Kakav je osjećaj baviti se ratom koji traje onoliko koliko imaš godina? Dakle, vi imate te neke godine koliko je trajao i taj rat. Što konkretno vi pronalazite za sebe što je vama zanimljivo, a što bi moglo biti zanimljivo i našim slušateljima i gledateljima koji prate podcast? Pa o tome sam ja počeo razmišljati negdje tamo pri kraju disertacije. I shvatio sam da bi bilo baš dobro da doktoriram s 30 godina s obzirom na to da je rat trajao 30 godina, ali je to zapravo jedna frapantna spoznaja da cijeli moj život se na određenom prostoru vodio jedan vrlo krvav rat s teškim posljedicama koje su zahvatile ne samo njemačke zemlje gdje on primarno vođen, nego i čitavu Europu. I onda kada se to vrati u nekakvu osobnu perspektivu, na neki način ta spoznaja je možda malo i zastrašujuća. Ali evo, sada je već prošlo 400 godina od toga rata i 2018. smo i u znanstvenom svijetu obilježili početak 30-godišnjeg rata i sad evo idućih 30 godina imamo svaku godinu jednu obljetnicu nekakve bitke ili spomen na neku od važnih osoba koje su sudjelovale u tom sukobu. Hoće li se to stvarno obilježavati? Dakle, ima li u planu svake godine neka vrsta, ne znam, konferencije, nekakvog skupa kolokvija, ne znam, znanstvenika koji će govoriti o tom razdoblju povijesti? Pa gledajte, taj rat je historijski puno bolje obrađen u srednjoj i zapadnoj Europi. Ponajprije stoga što se u srednjoj i zapadnoj Europi najveći dio tog rata i odvijao. Tu bih naglasio njemačke zemlje. Kad kažem njemačke zemlje, to nije dakle područje samo današnje Republike Njemačke, nego sva ona područja na kojima je živjelo njemačko stanovništvo koje dakle u 17. stoljeću nije bilo u istim granicama kao danas. Dakle, nekakva srednja Europa, dio zapadne Europe, čak i neka područja istočne Europe, sva su ona zahvaćena tim ratom. I baš zbog toga tamošnja historiografija danas puno više obraća pozornost na pitanje 30-godišnjeg rata. Dapače, u Njemačkoj su događaje iz 30-godišnjeg rata čak ušli u nekakvu kolektivnu memoriju i na neki način su neki događaji 30-godišnjeg rata postali i mit, pa čak i legenda. Što mislite, zašto tome nije tako u Hrvatskoj? Zašto mi ne obraćamo tu istu, ako ne sličnu, razinu pozornosti prema 30-godišnjem ratu? Pa evo, spomenuo bih da se u zadnje vrijeme i to počelo mijenjati. Vratit ću se ponovo na ovaj odgovor da se rat primarno vodio na području njemačkih zemalja, a manjim dijelom ili gotovo uopće nije na području hrvatskih zemalja. Međutim, u tom ratu je sudjelovao veliki broj hrvatskih vojnika ili vojnika pod hrvatskim imenom. Tako da su ti Hrvati u 30-godišnjem ratu
ostavili golemi, golemi utisak i konačno su i oni zaslužili ne samo mojim radom, nego radom kolega, da se njihovo djelovanje u 30-godišnjem ratu proučava. Možemo to malo konkretizirati. Dakle, vi ste u svom doktorskom radu pisali o hrvatskim vojnicima u 30-godišnjem ratu. Dakle, neko prva polovica, jel tako, 17. stoljeća. Što su to Hrvati činili u tom ratu da je važno kako za vojnu povijest, tako možda i za povijest općenito? Da, Hrvati su se u 30-godišnjem ratu javljali prvenstveno u službi svojih Habsburških vladara. Dakle, Habsburgovci su u tom trenutku na čelu Habsburgske monarhije, a istovremeno su i carevi Svetog Rimskog carstva. Isto tako, s obzirom na to da se radi o razdoblju kada plaćeništvo, odnosno plaćeni vojnici doživljavaju svoj nekakav vrhunac, hrvatski se vojnici mogu naći i u drugim službama, primjerice francuskoj službi, bavarskoj službi ili službi nekih drugih vladara. Zašto su ti vladari uopće angažirali hrvatske vojnike? Odgovor se krije u tome što su Hrvati, odnosno hrvatski vojnici, razvili jedan specifičan način ratovanja. A razvili su ga zbog toga što su desetljećima, pa čak možda više od stoljeća, prije ratovali protiv Osmanlija na pograničju Osmanskog carstva i Habsburgske monarhije. I ratovanje protiv Osmanlija je zahtijevalo neke druge tehnike, taktike i strategije u odnosu na one koje su primjenjivane u srednjoj i zapadnoj Europi. I kada su se ti Hrvati, tu najprije govorimo o konjanicima, o lakim konjanicima, pojavili u službi prvo Habsburgovaca, a onda i drugih vladara, nekako su i ti vladari vidjeli koliko su ti hrvatski vojnici, ti hrvatski konjanici sposobni ratnici. Oni su sudjelovali u manjim okršajima, u sporednim vojnim operacijama, koje su za cilj imale napad na neprijateljsku pozadinu, neprijateljsku logistiku. Trebale su te operacije onemogućiti neprijateljsku vojnu kampanju. Također špionirali su neprijatelje, prikupljali informacije i zbog toga su bili veoma korisni vlastitim vojnim snagama. Ali osim toga, oni su vrlo uspješno sudjelovali u glavnim velikim bitkama i nekoliko izvora vrlo lijepo svjedoči o tome koliko su Hrvati imali zasluga, konačnici, za jedan pozitivan ishod neke bitke za svoju stranu. Dok ste to istraživali, spominjete i sami, susretali ste se s brojnim izvorima. Kako je izgledalo istraživanje? Dakle, nečega iz 17. stoljeća. Gdje ste vi to tražili, gdje ste bili, što ste zapravo konkretno našli? Istraživati ranija povijesna razdoblja nije baš jednostavno. Naime, povijesni izvori često nisu na hrvatskom jeziku ili ako jesu, onda su vrlo rijetko na hrvatskom jeziku. Kad govorimo o 17. stoljeću, oni su velikom većinom na njemačkom jeziku i pisani su takozvanom njemačkom goticom. Dakle, tu se ne radi o latiničnom pismu, tako da je potrebno poznavati s jedne strane pismo, drugo pismo, goticu, a s druge strane potrebno poznavati i taj stari njemački jezik koji nema toliko više zajedničkih strana sa ovim današnjim njemačkim jezikom. Tako da tu postoje nekakvi izazovi i potrebno je jedno vrijeme da se baš duboko zaroni u tu samu materiju. Inače, najveći dio izvora nalazi se u Beču, ali i diljem Njemačke gdje su ti Hrvati ratovali. Međutim, u ovoj fazi istraživanja nisam uspio posjetiti sve te relevantne arhive. Tek jedan manji dio povijesnog gradiva se nalazi u Hrvatskom državnom arhivu i možda nekim drugim arhivima koji za sada još nisu nepoznati, ali to je u ostalom i posao povjesničara da detektira gdje se nalaze neki povijesni izvori i onda kada oni budu pronađeni da se na njima radi. Znamo da kad neki rad radimo na njemu intenzivno, predano, godinama, otvaraju se brojna pitanja. Jeste li vi isto pronašli brojna pitanja, odnosno na koja pitanja biste htjeli u svojem daljnjem bavljenju, kako ovom temom, tako možda i nekim drugim temama, htjeli pronaći odgovore? Pa mogu ustvrditi da nakon završetka disertacije imam više pitanja nego što sam imao kada sam ju počeo pisati. Da, mnoge su se sada teme otvorile, mnoga su se pitanja postavila i smatram da je to nekakav dobar pokazatelj
dakle, ni približno nije otkriveno sve. Ima još mnogo posla. Neke važne teme još čekaju podrobnija istraživanja. I mislim da u godinama koje su predamnom, koje su pred drugim povjesničarima, da će i te teme dobiti adekvatne odgovore. Sad radite kao viši asistent, radili ste kao asistent na odjelu za povijest. Prije toga radili ste još negdje. Gdje ste radili? Tako je. Radio sam na Hrvatskom institutu za povijest. Tamo sam se zaposlio nakon diplome. I tamo sam zapravo radio na jednom projektu Vojnički život i slike ratnika u hrvatskom pograničju od 16. stoljeća do 1918. Projekt je vodio profesor dr. Aleksandar Bučinski. Tamo sam i njega upoznao. Ta je suradnja bila za mene veoma uspješna jer on je bio i moj mentor prilikom izrade doktorskog rada i njemu zaista trebam zahvaliti na svesrdnoj pomoći, na svim savjetima koje mi je dao, jer vjerujem da bez njegove pomoći niti moj rad ne bi možda bio niti dovršen u tom smislu ili ne bi imao određenu kvalitetu koju ja se nadam sad posjeduje. Spominjemo naslov projekta, ako sam dobro zapamtila, slika hrvatskih vojnika, je li tako? Pa nekako široj javnosti je možda prva asocijacija za te hrvatske vojnike, možda u tom razdoblju povijesti, kravata. Je li tome stvarno tako? Je li istina da upravo iz tog razdoblja povijesti možemo povezati onu priču o kravati s ovom kravatom koju nosimo danas, koju vi u ovom trenutku nemate, ali nije ovo sad nikakva ni opaska, niti komentar, ali u nekim trenucima muškarci joj ipak stave. Slažem se. Ovako, s pravom je asocijacija kravata na 30-godišnji rat i hrvatske vojnike. Koliko je nama danas poznato, hrvatski vojnici su bili ti koji su se u tom ratu javljali sa specifičnim rupcem kojeg su vezali oko vrata. Kako mi to danas znamo? Postoje naime brojni slikovni prikazi i neki od njih su oni flamanskog slikara Petera Snijersa koji je za vrijeme 30-godišnjeg rata po narudžbi vojnih zapovjednika slikao prikaze bitaka. I na mnogim, ako ne i svim, tim prikazima možemo vidjeti hrvatske vojnike. Ono što je najzanimljivije, vrlo jasno ih možemo vidjeti sa tim specifičnim rupcima koje su vezali oko vrata. Nakon 30-godišnjeg rata, kako su hrvatski vojnici bili plaćenici, neki od njih su se zadržali u francuskoj službi. Francuskom kralju, Louis XIV, očito se svidio taj modni dodatak i odlučio je taj modni dodatak staviti i oko svojega vrata. Ako je nešto nosio francuski kralj u 17. stoljeću, to je onda morao nositi i francuski dvor. Ako ga je nosio francuski dvor, onda je to značilo da je to tadašnja moda. Na taj način se taj rubac prenio Europom. E sad, zašto je on dobio i kako je dobio ime po Hrvatima? Gledamo li tadašnje rječnike, kravat ili a la kravat su obično rupci koji se vežu na hrvatski način. Dakle, u samom početku, odnosno kada se prvi put spominju, oni se usko vežu uz hrvatsko ime. Tako da bismo na neki način mogli kazati da tijekom 30-godišnjeg rata hrvatsko ime postaje poznato ne samo u okvirima hrvatskih zemalja ili Habsburške monarhije u sklopu kojih se nalaze hrvatske zemlje, nego i širom Europe je poznato hrvatsko ime. Ti hrvatski vojnici prvo su ratovali po svim tim frontovima od sjeverne Europe, tamo praktički na granici s Danskom, do sjeverne Italije na jugu, u Francuskoj na zapadu, prema Poljskoj su ratovali na istoku. Tako da u svim tim dijelovima Europe je bilo poznato hrvatsko ime, a to je za 17. stoljeće jedan vrlo zanimljiv podatak. Spomenuli smo više puta tijekom ovog razgovora kako to razdoblje povijesti ima snažan potencijal za ekranizaciju. Ako nas možda gleda netko od nekih redatelja, scenarista ili jednostavno studenata povijesti koji bi se voljeli okušati u tom smislu i u tom smjeru, što bi konkretno mogli upotrijebiti za svoju nekakvu medijsku priču, odnosno za nekakvu filmsku priču iz ovog razdoblja? Pa gledajte, 30-godišnji rat je jedna prekretnica Europe. Zašto to kažem? Kada govorimo o nekakvom filmskom medijskom potencijalu, on je zaista velik jer što god biste odabrali koji god segment 30-godišnjeg rata, on se može, ja vjerujem, vrlo uspješno ekranizirati ili plasirati u medije. Bilo da se radi o nekakvoj
video igri o kojoj smo pričali na početku, dakle to je razdoblje razvoja vojne znanosti, vojne tehnike, strategije, taktike, ili ako ćemo pričati o nekakvim serijama, televizijskim ili filmovima, tu se događalo mnoštvo nekakvih diplomatskih dogovora iza zatvorenih vrata, pregovora. Bilo je to jedno vrlo dinamično razdoblje koje je na neki način uključilo sve najveće europske sile. I ako zamislimo da gledamo seriju u kojoj se događaju stalno nekakvi preokreti, mijenjanje savezništva, razgovori, dogovori, izdaje, ja vjerujem da je potencijal za nekakvu ekranizaciju ili bilo kakvu medijsku reprezentaciju zaista velik. Zapravo, vama uopće ne treba Netflix. Vi samo se bavite s ovom temom koju imate. Imate zapravo jedan dobar serijal sami za sebe. Eto, kad nešto čitate i proučavate, a vjerujem onda tako i prenosite studentima. Pa evo, da, želja mi je prenijeti nekakvo povijesni sadržaj na zanimljiv način, ali zaista kad gledate te nekakve izvore korespondencije između vojnih zapovjednika, kada jedan drugoga izvještavaju o stanju na terenu, možete zaista pronaći svakakvog zanimljivog materijala i taj materijal bi primjerice mogao poslužiti za kreiranje nekih veoma zanimljivih likova. Često se znalo reći da nikakva fikcija ne može biti toliko zanimljiva koliko je povijest. Jer stvarni događaji su toliko ponekad nevjerojatni da su jednostavno bolji i zanimljiviji od nekakve fikcije. Da, to je ono isto što se zna reći da život neki puta ono bolji od 5 romana, jer neki životi zapravo donose tako jedno različito bogatstvo, odnosno bogatstvo različitih događaja. Kako vaši studenti reagiraju na vaše razdoblje povijesti? Mislim, ne na vaše, nego na ovo razdoblje povijesti kojim se vi bavite. Pa gledajte, s obzirom na to da taj 30-godišnji rat u hrvatskoj historiografiji, a posredno onda i u udžbenicima za srednju školu i osnovnu školu nije toliko zastupljen, studenti nisu tako podrobno upoznati s događanjima 30-godišnjeg rata, jer jednostavno njihovo obrazovanje prije fakulteta ih nije upoznavalo s time. Kažem, za to postoje razlozi, to je rat primarno zahvaćen, koji je primarno zahvatio srednju i zapadnu Europu i tamo se puno više o tome uči, što je normalno, dok se u Hrvatskoj više uči o događajima koji su neposredno bitni za razvoj hrvatske povijesti. Je da je 30-godišnji rat bitan za hrvatsku povijest, ali bitan je zato što je zahvatio čitavu Europu, pa onda i Hrvatsku. Bitan je zato što se hrvatsko ime prvi puta proširilo u toj mjeri, ali studentima i učenicima vjerojatno je puno važnije znati ove neke neposredne događaje, a tek onda se upoznati s ovim drugim gradivom. Druga stvar je što u Hrvatskoj se još nije taj 30-godišnji rat toliko istraživao i jednostavno vi nemate dovoljno materijala da biste ga stavili u udžbenike. Možda za 10 godina će situacija biti drugačija, to tek moramo vidjeti. Svaki dan ste sa studentima, svaki dan s njima radite. Što njih najviše zanima? O čemu oni najviše iz povijesti vole razgovarati? Što vole proučavati? Gdje se oni danas sutra vide? Pa ja ne pretendiram da imam nekako bogato iskustvo, ali u ovom svojem skromnom iskustvu kojeg imam, većina studenata, tako je bilo i vrijeme mog studiranja, se nekako odlučuju za suvremeno razdoblje. 20. stoljeće, to je naravno Prvi svjetski rat, razdoblje međuraća, Drugi svjetski rat, druga polovica 20. stoljeća, osobito kod nas u Hrvatskoj Domovinski rat. Nešto manji broj se odlučuje za ova starija razdoblja. Ja vjerujem da svi oni koji se odluče za starija razdoblja da na kraju budu i zadovoljni svojom odlukom, jer tu se skrivaju mnogi potencijali koji se možda na prvu ne vide, ali to nekako razdoblje tranzicije stalnih mjena može zaista zainteresirati svakoga ako se želi tome posvetiti. Što konkretno jedan mladi student ili studentica trebaju imati, odnosno koje osobine ili kvalitete trebaju pokazivati da bi danas sutra mogli biti povjesničari? Prije svega smatram da bi trebali imati volju, želju, dakle nekakva intrinzična motivacija i treba pokretati. Za povijest nekad kažu da je posao povjesničara zapravo hobi. Da povjesničari imaju tu privilegiju da se bave svojim hobijem.
Ja se mogu i s time složiti, ali svakako ono što je najbitnije je da postoji nekakva motivacija koja tjera naprijed. Jer proučavajući povijest često dolazimo do nekakvog zida kojeg je ponekad i nemoguće probiti, ali uz puno truda ga se može možda zaobići ili preskočiti. Tako da motivacija prije svega, ljubav za povješću, želja za proučavanjem, mislim da su to nekakve osnovne karakteristike, mislim da su to neki osnovni preduvjeti. Kada se netko odluči baviti povješću, odnosno kada odluči studirati povijest, on može zapravo razviti mnoštvo nekakvih vještina koje može potrijebiti i koristiti kasnije u svakodnevnom životu. Ja bih rekao na mnogim radnim mjestima, ne samo u privatnom životu. Dakle, tu prije svega mislim na razvoj kritičkog mišljenja. Kritičko mišljenje je danas bitnije možda nego ikad prije u cijelom ovom moru informacija s kojima smo svakodnevno susrećemo. Vjerujem da povjesničar, student povijesti, već može u dovoljnoj mjeri kritički sagledavati na sve te informacije i potom ih onda sortirati, filtrirati i koristiti ono što smatra relevantnim. Dakle, ta se vještina može koristiti i u nekim drugim poslovima u kojima se susrećemo s obradom nekakvih podataka, analizama, i mislim da je to jedna velika prednost povjesničara. Da, ovo sad sa kritičkim mišljenjem me podsjetilo na jedan susret sa mojim studentima kada smo razgovarali i radili nekakve teme vezane za clickbait, za fake news i ove stvari, dakle, prisutne u medijskom, odnosno javnom prostoru. I onda su se iznenadili kako su na izbornom predmetu s njima bili povjesničari, a ovi moji su komunikolozi, i njih je šokiralo kako povjesničari razumiju sve ono što ovi znaju. Dakle, sve što komunikolozi znaju, što uče, povjesničari razumiju, i to bez nekakvog velikog predznanja i susreta sa komunikologijom kao znanošću. Im je nekako intuitivno i vrlo brzo jasno. I onda sam im ja rekla, pa da, zato što cijelo vrijeme, dakle kroz cijelo svoje obrazovanje, su učeni i poučavani tako da nauče kritički misliti. A danas je to možda osnovni preduvjet nekakve medijske pismenosti, biti kritički nastrojen prema svakom sadržaju koji tebi dolazi u ruke. Tako da ovo me zapravo sada podsjetilo na tu anegdotu, ali sjećam se, jer ona potvrđuje ono da zapravo nekako većina ljudi će reći, ma što će ti povijest, što to studiraš? Mislim, kako reći, odnosno što reći studentima koji se i sa takvim komentarima susreću? Recimo nekom brucošu ili danas maturantu koji planira možda na jesen upisati povijest na nekom fakultetu, a možda mu u njegova okolina govori, ma joj, ne budi lud, odi u nešto konkretno, nešto možda što će ti donijeti možda i veći profit. Pa dobro, prije svega bih rekao da se nije rodio koji narod udovoljio, tako da tih nekakvih komentara će uvijek biti, ali ako učenik želi upisati studij povijesti, prvenstveno je važno da za to ima motivaciju i želju. Što će njemu povijest, kako će njemu povijest koristiti, što će njemu povijest uopće? Pa smatram da povijest nam prije svega omogućava razumijevanje i upoznavanje s prošlošću. Kada mi prošlost poznajemo, kada ju razumijemo, onda nam je lakše shvatiti neke segmente sadašnjosti. Možda u nekim slučajevima možemo pričati da se pokazuju neke natruhe ili obrisi putokaza ka budućnosti, ali prvenstveno povjesničar se bavi proučavanjem prošlosti. I kada tu prošlost jasno razumije, koliko je razumjeti može, koliko to dopuštaju povijesni izvori, tada mu je lakše razumjeti i sadašnjost u kojoj živi. Jer svi ovi događaji kojima mi danas svjedočimo imaju svoju neku povijest. Dakle, vuku svoje korijene iz nekih prošlih događaja. Ako te prošle događaje razumijemo, onda će nam biti jasnije i sve ovo što se danas događa. Da, jer ćemo zapravo shvaćati tu uzročno-posljedičnu vezu za svaki događaj s kojim se susrećemo.
Rekli ste ranije da se povjesničar zapravo bavi svojim hobijem. Sad vi se bavite poviješću, odnosno bavite se 30-godišnjim ratom, ali bavite se, nisam sigurna koliko se kao povjesničar bavite svojim drugim hobijem ili možda, kako ćemo to reći, glavnim hobijem. Ne znam, u kojoj mjeri je nogomet hobi, a povijest posao ili je to negdje podjednako hobi? Pa dobro, nogomet je prva ljubav. Nogomet je prva ljubav, s nogometom sam se susreo puno prije nego što sam uopće krenuo u osnovnu školu, a i u osnovnoj školi je trebalo proći nekoliko godina da uopće dođemo do povijesti, zapravo priroda i društvo, pa onda povijest. Tako da ne, nogomet je ipak prva ljubav. Razmišljao sam više puta, bi li ja to mogao nekako povezati, naravno može se. Danas možemo pronaći i neke nove studije o povijesti nogometa u Hrvatskoj, proizvrše iz hrvatske historiografije, ali nekako moj interes za povijest leži u 17. stoljeću i razdobljima pored 17. stoljeća, a nogomet je ipak jedan fenomen 20. i 21. stoljeća, pa možda još nisam spreman za taj korak, ali svakako jedno i drugo na neki način ostaju moji hobi, odnosno nekakve moje ljubavi kojima se volim baviti, ne samo u radno vrijeme, nego i u slobodno vrijeme. Uvijek volim tako nekakav povijesni sadržaj ili posjetiti lokalitet ili pogledati nekakav dokumentarni film. Moram priznati da sam svojim obrazovanjem postao sve više skeptičan prema hollywoodskim blockbusterima i ekranizacijom nekakvih povijesnih događaja. Zato mnogi moji prijatelji ne vole sa mnom gledati te filmove jer onda ja počnem ovo nije ovako, ovo nije ovako. Dobro, onda dobiju predavanje. Onda dobiju predavanje i onda nisam ja platio kartu da ti meni tu predaješ povijest nego da gledam film u miru. Tako da tu sam malo možda ljestvicu vlastitu digao na nekakav viši nivo, ali naravno film je uvijek film i film nije svjedočanstvo prošlosti, nego nekakva umjetnička interpretacija. Sada me filmolozi tu ne shvate krivo, ali to je nekakva interpretacija prošlih događaja na taj način. Tako da i dalje volim pogledati, ali malo sam nekako skeptičan, malo sam rezerviran prema tim povijesnim spektaklima koji nekako uvijek imaju veliki odjek, a ja sa oprezom ih dočekam. Ali sad mi je jasnija ova poveznica između nogometa i vojne povijesti, jer su zapravo u oba slučaja su u pitanju strategije. Pa tako je, da. Strategije su vrlo bitne, ali rekli su neki da svaka strategija i svaka taktika pada u vodu u onom trenutku kada bitka počne. Pa možda se to može preslikati i na nogomet, ako se jedan igrač ozlijedi, ako jedan drugi pak ima nekakav svoj dan inspiracije. Dobro, ja nisam sad nikakav nogometni stručnjak, pa ne bih volio zalaziti u te vode. Ja sam samo nekakav obožavatelj nogometa. Tako da mislim da i tu ima nekakvih sličnosti. Ono što je zanimljivo, kako se taj neki ratni diskurs uvukao u sportski diskurs, u nekakav običan govor kada pričamo o nogometu, pa onda recimo imamo taj top u nozi, pa su to borilačke arene, stadioni, pa se igra do posljednje kapi krvi. Tako da, pa se ostavlja srce na terenu. Pa se ostavlja, tako je, srce na terenu. Da ne govorimo sad tu o nekakvom patriotizmu koji se javlja za vrijeme tih sportskih događaja, ne samo nogometnih. Tako da postoje neki teoretičari koji su sport zapravo nazvali ritualnim ratom, jer se sva ta nekakva terminologija uvukla u sport, a bila je prvenstveno karakteristična za bitke, bila je karakteristična za ono loše, za smrt, pogibiju i ono najgore od čovjeka. I ta se terminologija uvukla u nešto što nas prvenstveno treba zabavljati, opuštati i projicirati nekakve vesele emocije, ali dobro, znam da su vesele emocije i sport jedna čudna priča i ne idu često ruku pod ruku. Sigurna sam da navijate za hrvatsku reprezentaciju. Koji su ostali klubovi za koje navijate, koje vjerno pratite i zašto? Meni kao rođenom Zagrepčanu je samo jedan klub i tu nema nikakvih drugih klubova. Volim pogledati i druge lige. Volim pogledati Španjolsku ligu, naravno. To još od malih nogu, sasvim slučajno.
ja nekako razvijam tendenciju da navijam za ove klubove koji gube. Sada će netko objasniti zašto navijam za Dinamo, ali Dinamo nije gubitnički klub, Dinamo je pobjednički klub, posebno u zadnje vrijeme. A nekako sam uvijek razvio tendenciju navijanja za ove slabije klubove i onda sam shvatio da mi to uzima previše energije i onda sam se fokusirao samo na jedan klub i to je sasvim dovoljno za moju snagu, za moju energiju koliko imam. Iako moram priznati da kod mene doma se je uvijek zeleno na ekranu, uvijek neko trči i uvijek se čuje nekakav komentator u pozadini. To možda nije lako živjeti s time, ali mene to veseli. Dakle, jedan klub, 17. stoljeće, jel tako? I za kraj ću vam postaviti pitanje koristeći se onim riječima koje ste spomenuli malo prije u onoj izreci da nam sve strategije i taktike padaju u vodu kad krećemo u bitku. Jeste li vi trenutno u nekoj bitci ili spremate strategiju za neki novi rad? Odnosno, čime se trenutno bavite? Pa rekao bih da trenutno razvijam strategiju, ali se bavim manjim vojnim operacijama. Ovim nekakvim tekućim poslovima. Svakako namjeravam svoju dizertaciju proširiti i u knjigu. Osim toga, neki odgovori zaista čeznu, neka pitanja zaista čeznu za odgovorima i njih bi pokušao prikazati u nekakvim znanstvenim radovima koje planiram u skorijoj budućnosti objaviti. Ali svakako jedna velika strategija je rad na knjizi, jer smatram da taj dio hrvatske povijesti zaslužuje ipak nešto veću pozornost nego što je do sada dobivao. A i vjerujem da sama tema može biti veoma zanimljiva, ne zato što se o njoj nije toliko pisao, nego i što se ti događaji, iako su bitni za hrvatsku povijest, opet ne odvijaju u Hrvatskoj, pa bit će vjerujem zanimljivo i to pročitati. Evo, mi vam želimo puno sreće u svim tim bitkama koje su pred vama. Hvala. Puno sreće sa svim strategijama i taktikama i naravno veselimo se svemu što ćemo još od vas doznati, čuti i vidjeti. Hvala, hvala vam lijepo. Hvala i vama, dragi gledatelji, na gledanju još jednog podcasta. Ponovno ste za 2 tjedna s mojim kolegom Božidarom Cvenčekom. Mi se vidimo za mjesec dana. Doviđenja.